Pozdrav ekipa, evo nas danas sa novim videom, ovoga puta iz Vodica. U posjeti smo javnoj vatrogasnoj postrojbi Vodice, a više o ovoj javnoj vatrogasnoj postrojbi pogledajte u nastavku. Rekli, nalazimo se u Vodicama, u posjeti javnoj vatrogasnoj postrojbi Vodice. S nama je zapovjednik javne vatrogasne postrojbe Ivica Begić. Kolega Begić, hvala što ste nas pozvali. Lijep dan, ovih dana baš i nije bilo, potrefili smo. Baš ste potrefili, evo smila se bura. Evo prije svega ja bih vam se zahvalio što ste došli, pratimo i cijenimo vaš rad. Ja ću vas malo upoznati sa javnom vatrogasnom postrojbom i općenito sa vatrogasnom zajednicom grada Vodica. Pa krenimo od vaše javne vatrogasne postrojbe. Vaša javna vatrogasna postrojba nalazi se u Vodicama. I koliko imate zaposlenih? Evo, prije svega osnovani smo 2011. godine. U 6. mjesecu 2012. godine počeli smo operativno raditi. U to vrijeme sa 16 profesionalnih vatrogasaca. Sad je u postrojbi zaposlena 21 osoba, od toga 19 operativnih vatrogasaca. Znači, ajmo reći da rastemo sukladno i planskim dokumentima, znači još nedostatak je tri djelatnika. Dobro. Uz vas vi imate i vatrogasnu zajednicu grada Vodica. Tko sve spada u tu vatrogasnu? 3 članice su vatrogasne zajednice grada Vodica, znači imamo javnu vatrogasnu postrojbu i 2 DVD-a, znači DVD Vodice koji su ovdje s nama, znači ovaj vatrogasni dom zajednički, u istim smo prostorijama. Imamo DVD na otoku, znači to nam je jako bitno s obzirom na, znači, da mi ne možemo tamo doći u nekome normalnom roku. Imamo na otoku Prviću DVD Prvić Šepurine. Odlično. Recite mi, koje područje pokrivate? A mi pokrivamo, znači, administrativno područje grada Vodica 94 km2, ali mi imamo solidarno, znači na području vatrogasne zajednice Šibensko-kninske županije, izlazimo na sve jedinice lokalne samouprave, znači po potrebi, a s obzirom i da smo mi, znači, bliže na neku granicu, znači prema gradu Šibeniku, mi možemo izaći u roku 3-4 minute, mi smo ovdje, a dok njima treba recimo iz grada Šibenika nekih 10-ak minuta, tako da to solidarno radimo. Pokrivate jednim drugim. Tako je, i šta je javna vatrogasna postrojba, komplet zapadni dio županije, znači to ima općina Murter, općina Pirovac, Tisno, Tribunj, znači izlazimo na sve zahtjevne intervencije, objekte, prometne nezgode i tako što. A da imate dosta zahtjevnih intervencija, svjedoci smo svako ljeto, nažalost, pogotovo vaše područje i prošle godine je bilo na vašem području, mislim da je najveći požar prošlogodišnje sezone. Ja kažem da je nažalost požar u Vodičkom zaleđu pravilo, a ne mogućnost. Tako je, najveći požar lani, 3300 hektara, izbija na području grada Vodica, raširio se jedan dio u područje grada Šibenika i znate i ono samo situaciju, znači sa Rasinom i Zatonom ušlo je u 2 naselja. Ovdje smo taj požar ujutro u 1 sat, znači na Vodičkoj zaobilaznici smo ga zaustavili da ne ulazi u sam grad Vodice. Znate i sami po litu 13.7. je bio datum, puno gostiju i tu bi bilo sigurno došlo do puno problema.
Sve je to na kraju prilično dobro i završilo, nije bilo ljudskih žrtava što je najbitnije. Je. A mi idemo sad malo vidjeti ovdje unutra, ovo je od DVD-a prostor bio prije, ali vi ste, kako ste se osnovali, vi ste sad snimao unutra. Tako je. Pa idemo mi vidjeti malo kako to izgleda. Može, sad ćemo vas provesti. Ajde, povedite nas. Hvala. Evo, izvolite. Hvala lijepo. I evo nas u samom ulazu javne vatrogasne postrojbe i prostorija DVD-a i ovdje već na samom ulazu vidimo, stavili ste slike, nažalost najveća tragedija vatrogastva u Hrvatskoj i vaši članovi su isto nastradali tu, pa ukratko nešto ako bi htjeli reći o tome. Ja, članovi DVD-a, znači najveća, kao ste rekli, najveća tragedija hrvatskog vatrogastva. 30. kolovoza 2007. Evo, slike su ovdje, znači i mi da ih se prisjetimo svakog dana, što i radimo, naravno i svaki kada nam dođe neko u gostima ili kolege ili nešto isto tako da oni su tu s nama i među nama. Nikad ih nećemo zaboraviti i eto, samo da se to više nikad ne ponovi. Tako je, naravno. A mi idemo dalje. Provedite nas malo kroz prostorije. Tako je, evo malo ćemo pokazati, znači ovo je vatrogasni dom koji je malo starije gradnje, prostor, znači tu je bila nekad vojska prije toga, to je grad Vodice to dobija od svoje i oni su tu, znači, dali vatrogascima da mi tu budemo. Trudimo se te prostorije držati koliko toliko da je nama ugodnije za tu raditi i zaživiti. Evo, pa kao što vidite ovdje imamo prostorije, znači to je ured zapovjednika i ovdje imamo računovodstvo i administraciju. Evo, tu su vrijedne cure, papira, hrpa, znači posla ima. Ništa, pozdrav, vidimo se kasnije, pozdrav. Ima posla i osnovno ono što imaju, znači na stolu svake to su pravilnici, to su zakoni, to je nažalost administracija je veliki dio našeg posla i to se moramo držati. Evo, krenut ćemo ovdje, znači s ove strane su, to nećemo sad da ne pokazujemo, znači muški i ženski sanitarni čvorovi, tuševi, to je unutra i ovdje imamo sobu, znači za odmor djelatnika noćni odmor, 4 kreveta, tu imamo. Dobro, skromno, ali funkcionalno. Znači u smjeni, kao što ste rekli, koliko je 4 vatrogasca? Tako je, ovisi od smjene, 4 do 5 djelatnika, znači nikad nije ispod 3 djelatnika, to uspijemo zadovoljiti i kad ljude puštamo i na godišnji odmor i ne daj Bože bolovanja i nemamo toliko bolovanja, relativno su i mlada postrojba, prosjek godina 35,7, tako da uspijemo to još. Idemo dalje. Evo srce jedne postrojbe, ajmo reći, znači kao što vidite ovdje je kuhinja, evo baš je sad ne osjeti se kapula, ali čuje se dobro. Evo, to je prostor kuhinje, ovo je prostor, znači dnevni boravak, soba za odmor, ovo je ujedno i učionica i neka sala za neke sastanke, za briefinge, tako da nam je ovdje sve. Evo, možemo dalje. Ovdje je naš operativni centar, znači to je isto prostorija koju nema dugo da smo napravili, znači i radiokomunikacija i komplet i tu nam je i video nadzor, sve što treba, znači pokazalo se kao izvrsno ove godine kad je bio onaj požar 13.7. Znači komplet smo imali tu komunikaciju, ovdje nam je bio i dobar dio te intervencije županijski vatrogasni zapovjednik koji je glavni vatrogasni zapovjednik koji su koordinirali sa snagama i bili su nam tu i ministri i tako svi oni koji su, ajmo reći, došli ovdje i pomoći. Na ovom velikom ekranu vjerovatno možete pratiti video nadzor, ali možemo se spojiti i sa računalom, znači možemo raditi prezentacije i sve i tu nam je vatrodojava. Znači sukladno ovom zakonu o vatrogastvu imamo obavezu imati tu vatrodojavu, tako da je to je sve tu. Dobro. Evo ulazimo sad u garažu.
Dečki koji inače ovdje treba da sjede, oni su pobjegli od kamere, oni su stidljivi. Oni se srame, tako da tu su negdje, ali su se razbježali sad trenutno. Evo, ovo je naša garaža, evo prvo ovdje imamo mali kutak, ajmo reći, za održavanje fizičke spreme vatrogasaca. Znači, za tjelesnu spremu. Tu se možemo pohvaliti da dosta radimo na tome i da je fizička sprema kod nas, ajmo reći, na jako zavidnom nivou. Vozila možemo poslije vidjeti vozila s druge strane. Evo ovdje ovako, ovo što su otvoreni ormari, recimo to su osmjene. Koji nisu osmjene, znači svaki ima svoj ormar. Tu je kompletna osobna zaštitna oprema. Evo možemo reći da prilično ulažemo u osobnu zaštitnu opremu i ono, ajmo reći, što je dokazano na tržištu da je kvalitetno, mi to i ljudima kupujemo. Tako da, a s obzirom na broj intervencija, posebno požara otvorenog prostora, to nam je jako bitno da smanjimo ozljede, odnosno evo i lani situacija, imali smo samo jednu ozljedu na radu, na intervenciji, a to uspijemo kroz godine, stvarno tu nemamo nikakvih ozbiljnijih ozljeda. Dobro. Evo tu, ovo je mali dio ovdje radiona i po sistematizaciji radnih mjesta imamo jedno radno mjesto, znači operativni djelatnik za opremu i tehniku, znači koji tu dobar dio nama te tehnike, opreme, on to održava sam i na taj način nam i štedi neki novac. Svi znamo kako je stanje na tržištu i koliko su te usluge skupe išle. Evo nas na poligonu javne vatrogasne postrojbe grada Vodica i ovdje su garaže. Evo sad ćemo ukratko predstaviti i vozila koja imamo. Evo možemo krenuti ovdje sa prvim vozilom. Vodica 9, vozilo koje je prije služilo, znači imalo je agregat, imalo je hidraulični alat za tehničke intervencije. S obzirom da smo nabavili neka nova drukčija vozila, to vozilo sad služi kao zapovjedno vozilo, odnosno i više kao logističko vozilo, vozi hranu i piće na dugotrajne intervencije. Idemo dalje, Vodice 4, auto ljestva 16 metara visine, vozilo starije godine proizvodnje, ali je to prilično dobro održavano, čuvano, tako da nam još služi. U budućnosti nam je u planu, znači ako se bude nabavljalo kakvo vozilo, nabaviti novu auto ljestvu, ali za sad nam ona dobro služi. Evo što je snaga IVP Vodice, to je prije svega osposobljenost ljudi i zbog toga smo i pozivani osim na intervencije ovdje u susjednim županijama na požara otvorenog prostora. Mi smo bili na intervenciji saniranja posljedica poplava u Gori Gunja, Rajevo selo i na potresima u Sisačko-moslavačkoj županiji. Ova prikolica nam služi za takve intervencije, odnosno u nju krcamo stvari, recimo za spašavanje dubina, visina i što nam već triba. Zakačimo, znači na 2 vozila imamo kuku i tako da je možemo voziti za sobom. A i zgodno je za pokupiti cijevnu prugu kad se razvuče na požarima. Za sve je, to je, ne treba vam kombi vozilo, nešto tako slično, znači sve možemo krcati u tu prikolicu. Evo, možemo ići dalje. Evo, Ford Ranger, 2017. godina proizvodnja, vozilo, znači brzo vozilo za gašenje i spašavanje, posjeduje spremnik vode 200 litara i hidraulični alat u sebi. Interesantno vozilo, nedavno smo imali jednu epizodu upravo o pick-up vozilima, pa možemo jednu posebnu emisiju o njemu snimiti. Može, naravno. Kratko, malo samo da nam detaljnije opišete to vozilo. Može. Evo idemo dalje, znači vozilo oznaka Vodice 2, Unimog U20. Evo, najveći broj požara kod nas su požari otvorenog prostora, znači oko 70 i par % je takvih intervencija i ovo je vozilo koje najčešće koristimo i pokazalo nam se odlično. Vozilo s obzirom na svoje gabarite, a ima rezervoar vode 2500 litara vode, kombiniranu vatrogasnu pompu, znači srednji tlak, visoki tlak. Dosta imamo D pruge, znamo u njemu recimo sad se nalazi oko 50 D cijevi s obzirom na konfiguraciju terena, tako da možemo dobar dio toga požarišta s njim pokriti.
Evo, Znači to vam je za prvi izlaz za požare otvoreno. za požar otvorenog prostora prvi izlaz, znači ide on i po potrebi odmah za njim ide cisterna. Dobro, možemo sada dalje. Može. Evo, vozilo Vodice 1, vladin program, ovo je vozilo došlo kod nas 2007. godine. Isto je vozilo koje ima veliki dio opreme za spašavanje, također sredstava za gašenje, rezervoar vode 3500 litara, kombinirana vatrogasna pumpa, 2 rezervoara pjenila, znači pjenila klase A 200 litara, klasa B 200 litara. I komplet, znači kako smo rekli, hidraulični alat i plus toga mi smo u njega stavili novi baterijski hidraulični alat. Znači on ima kafs na sebi. Ima kafs, izolacijske aparate, sve ono što treba, znači prvoj grupi koja dolazi za obaviti kvalitetnu intervenciju. Iskustvo nam je reklo, znači što bi mogli poboljšati na tome vozilu i ovo su neke naše specifičnosti, to da smo napravili ovdje, znači da smo izrezali, vidjeli smo da je ovo prazan prostor bija iza, ovdje smo stavili malu bravicu i tu postoje, znači, sad samari za cijevi, znači imamo ovdje 6C cijevi i 3B i ovdje imamo nosila, znači u slučaju prometnih nezgoda sa imobilizacijom za unesrećenoga. Također u ovo vozilo smo stavili, na njega s njime izlazimo na tehničke intervencije i tu su, znači, baterijski alat, imamo ovdje cilindar i iza imamo jedan kombinirani alat. Evo, kao što vidite, to je jedan kombinirani alat, jedna škare i još jedan veliki cilindar. Odlično ste ga opremili za tehničke intervencije. Mislim, najbitnije da je sve u njemu. Inače, ovakvo vozilo smo već napravili reportažu od javne vatrogasne postrojbe Gospić, pa ako želite više saznati o opremi na ovom vozilu, pogledajte taj video. Možemo dalje. Idemo dalje. Evo, cisterna Vodice 3, Volvo 7000 litara vode, to je državni program, ono što je išlo zadnjih 2 godina, tako smo mi dobili ovu cisternu, isto pokazalo se kao dobro vozilo. Isto jednostavno je za voziti, vozači su zadovoljni s njim, tako da i prateće vozilo, znači bilo da se radi o šumskom vozilu ili navalnom vozilu za dobavu vode, ali isto tako može obavljati i samostalne intervencije. DVD ima još 2 cisterne, je li tako? Tako je, DVD ima 2 cisterne, s obzirom da je dobar dio ovdje na području grada Vodica nema vode, odnosno to su kuće koje su sad ljudi napravili po polju, a na DVD vrši prijevoz vode uz ostalo. Znači, a ovo je onda znači samo za intervenciju? Ovo je za intervencije, ova ne ide nigdje, ova je samo za intervencije. Dobro, i sad nešto interesantno što je, ja prvi put vidim. Nešto drugčije, za mene je jedinstveno, a vjerovatno nešto ste pričali kao da ima još neko tako. Imaju kolege, ja mislim da oni imaju, ovo je Unimog U 318, kolege u Gornjoj Jelenju mislim da imaju Unimog U 218, njihov je nešto malo drugčiji s obzirom na njihovu konfiguraciju terena i na njihovu gospodarsku djelatnost. Evo, mi smo išli na ovako vozilo, 2000 litara vode, kombinirana vatrogasna pumpa, isto početna ona oprema za gašenje. Pošto je ovo izuzetno interesantno vozilo i rijetko u vatrogastvu u Hrvatskoj, pa bi mogli jednu epizodu samo o njemu. Može. A mi onda odmah idemo dalje i dolazimo do... Evo, dolazimo do naše Gabriela, znači Vodice 7, skam, oko 800 litara vode, visokotlačna pumpa i što je njegova prednost, znači što može stati unutra 7 vatrogasaca. Evo, vidite da i DVD ima isto takvo vozilo. Evo, a po litu je, kako smo rekli na početku, znači da imamo jedan otok na području vatrogasne zajednice grada Vodica, po litu je ovo vozilo na tome otoku. Znači on je dislociran s obzirom da nam je problem kako brzo snage doli dislocirati, tako da imamo jedno vozilo sa kompletnom opremom doli na otoku. Vidim, imate i dosta pjenila u pripremi, spremni ste za sezonu? Spremni smo, evo, imamo i ne samo na području ovdje grada, nego i okolo imamo dosta tih marina, dosta tih brodova i mislim da, evo, imamo
uvijek kupujemo novo to pjenilo i sami znate kako kad se vježba brzo se to i potroši. I evo, u pozadini za vas vidimo simulator plamenih udara. U zadnje vrijeme ste dosta bili u medijima upravo zbog aktivnosti oko ovog simulatora plamenih udara u Šibensko-kninskoj županiji, pa ako možete nam nešto reći ukratko o tome. Mogu, jedan izvrstan projekt, mogu reći, to je Razvojna agencija Šibensko-kninske županije, Vatrogasna zajednica Šibensko-kninske županije, Hrvatska vatrogasna zajednica, Državna vatrogasna škola. Evo, potpisali su jedan sporazum i to je projekt Europske unije Fare Spiel koji se zove. I taj simulator je, mislim da je od 2007. godine gori u Zagrebu u vatrogasnoj školi, da se nije pomaka. Evo, uspija se izvući iz škole i da dođe na teren. Oko 250 vatrogasaca u zadnje vrijeme je prošlo, znači, obuku. Po meni puno bolja obuka nego u simulatoru na kruta goriva. Zašto? Prvo, zato jer su kontrolirani uvjeti. Druga stvar, imamo više taktičkih zadataka, možemo više obavljati. I treća stvar, tu vidimo kako je fizičko stanje vatrogasca na kraju, znači postoje ti parametri, potrošnja zraka u boci i sve. Ja se zahvaljujem županijskom vatrogasnom zapovjedniku koji nam da tu mogućnost, znači da mi budemo ovdje domaćini toga osposobljavanja. Također glavnom vatrogasnom zapovjedniku koji je sve to koordinira i gori vatrogasnoj školi gospodinu Purgaru koji je pripremio sve to što treba, jer to je, začudili bi se koliko je to papirologije potrebno izvući, puste certifikata, puste potvrda, puste studije, samo da on dođe. Ali je hvale vrijedan projekat i nadamo se da ovo neće ostati samo na Šibensko-kninskoj, da će se ovo proširiti i dalje po županijama. Po cijeloj Hrvatskoj. Županija, ja mislim da bi to bilo odlično. Znači, po meni bi svaki profesionalni vatrogasac jedan put godišnje trebao ući u ovakav simulator. Znači, da se vidi kako je njegovo stanje i fizičko stanje, prije svega njegova kondicija i da ako to nije baš zadovoljavajuće da se poradi malo na tome. A evo u pozadini ne možemo a ne spomenuti toranj za Fire Combat Srce Kornatsko koji održavate vi redovito. Svake godine. U organizaciji DVD Vodice, oni to rade. Evo, to je jedan toranj koji je montažni, koji je bija, mislim da je 2 ili 3 godine bija je u Vodicama doli ispred na rivi. Zadnje godine evo ovdje smo održali to takmičenje. Evo, ja bi se tu zahvalio DVD-u koji sve to radi, znači kompletnu organizaciju prisjećanja na Kornatsku tragediju.